stvar Bug, Little Drummer Boy, mali bumjar, napisala je 1941. godine američka kompozitorica klasične glazbe Catherine Davis. Pjesma govori o siromašnom dječaku koji su tri kralja pozvali da pođe s njima vidjeti novorođenog Isusa. Nemajući ga čime darivati, dječak upita Mariju može li mu zasvirati nešto na svom bubnju. Marija mu potvrdno kimne glavom, a on je, davši se od sebe, primijetio kako mu se i mali Isus nasmiješio. Little Drummer Boy.